DVD belišće za vrijeme remonta u mjesecu rujnu 2023. Dobava vode Središnja vatrogasna postrojba dobrovolinog vatrogasnog društva Belišće u sklopu remontnih radova na postrojenju vodocrpilišta u mjesecu rujnu 2023. godine aktivno je sudjelovala na osiguravanju vode iz rijeke Drave. Operativni pripadnici vatrogasne postrojbe DVD-a Belišće u navedenoj aktivnosti dobrovoljno su sudjelovali u izvršavanju zadataka u periodu od 19. rujna do 20. rujna 2023. godine. Zadatak vatrogasnog dijela je bio da se osigura dovoljna količina vode iz rijeke Drave do filtera za pročišćavanje vode korištenjem dvije motorne pumpe većeg kapaciteta s pripadajućim tlačnim crijevima, gdje su tri motorne pumpe postavljene 18. rujna 2023. na mjesto crpljenja s pripadajućom opremom. Kako korisnici ne bi ostali bez pitke vode, operativni članovi DVD-a Belišće raspoređeni u dvije smjene nadzirali su rad motornih pumpi za vodu Rosenboer i vodili brigu o dobavi dovoljne količine vode. Dana 19. i 20. rujna 2023. godine vozač DVD-a Belišće s autocisternom osiguravao je vodu za potrebe tvornice papira papirnog stroja 2 i 3 na kojem su se također obavljali remontni radovi. Zbog prekida snabdjevanja dijela tvornice s električnom energijom, s 4 elektroagregata, 16 kW, 2,7 kW, 5 kW i 4 kW, dvda belišća osigurana je električna energija za manje potrošače tvornice gdje je bilo nužno da ne dođe do prekida rada vaga teretna porta otprema ambalaže i papira ujedno zbog preventivnih poslova vatrogasnih djelatnika za vrijeme remonta stalno vatrogasno dežurstvo u vatrogasnom operativnom centru osigurali su članovi dvda belišće nakon obavljenih remontnih radova i puštanja pitke vode u normalan rad, 21. rujna 2023. godine obavljeno je pospremanje i uređenje vatrogasnih motornih pumpi i opreme za buduće eventualne potrebe u istu svrhu ili za tehničke intervencije. U naprijed navedenoj aktivnosti sudjelovalo je 12 operativnih članova dobrovolinog vatrogasnog društva Belišće, a utrošili su ukupno 210 sati rada u navedenom periodu, gdje je zahvaljujući njihovom angažmanu osigurana pitka voda za korisnike grada Belišća i šire.